borbenih operacija u 393. eskadrili helikoptera u dnevno noćnim uvjetima. Helikoptera jednako kao i tehničara svih specijalnosti. Izuzetna nam je čast pozdraviti obitelji poginulih pripadnika 90. I ono što se događalo u istočnoj Slavoniji i čepinska eskadrila Hrvatske vojske na samim početima rata. I ovo što su vaši prethodnici i neki koji su ovdje danas među nama i neki koji nema među nama radili ovdje u ovom prostoru kada je Hrvatska doslovno spašavana od puknuća, lomljenja, od polomljenja. Incident koji se srećom, pukom srećom nije pretvorio u katastrofu od prije nekoliko dana kada je na naš glavni grad Zagreb, relativno velik grad, ali i da nije naše, palo strano tijelo, pokazuje koliko je obrana važna i koliko, čak i kada nisi možda neke stvari u stanju spriječiti, jer nitko ne može spriječiti sve, ipak moraš učiniti sve da do nekih stvari ne dođe. Naprosto da bi bio miran. I zato je moja poruka, želja, zahtjev, ako hoćete, da se u Hrvatsku protuzračnu obranu, pored onoga što je odlučeno da se nabavlja i da se stječe i usvaja, i što pozdravljam, da se nabave i neki sustavi, i to vrlo brzo, koji nam jamče veću mirnoću. Apsolutna zaštita ne postoji. Da se ovakve stvari više nikad ne bi ponavljale, jer sad nema smisla tražiti krivce i vjerojatno ih niti nema u hrvatskim redovima. Ja vam želim da radite na svojim vještinama, jer ovo je svaki vojni posao, odnosno vojni poziv je stvar vještine, upornosti, snage, mentalne snage, pa i tjelesne snage. Da na tome radite maksimalno, ako zatreba. Ako ne zatreba, ne zatreba. Hrvatska država, hrvatska vlada, čiji nisam član, ali mislim da znam što govorim, hrvatska ukupna politička javnost, oni koji odlučuju o novcu, o proračunu, moraju biti svjesni i vjerujem da jesu svjesni koliko su ovo važne stvari i koliko je, kada se dogodi ono što ne želite da se dogodi, kasno za okretanje iza sebe i za traženje izgovora i traženje krivca. Godine sve moguće sorte. A gdje ste živjeli?